Pa rad EPO-a je definitivno efikasan, inače ne bi čitali ovakve naslove. Dakle, njihova uloga jest da detektiraju i onda procesuiraju malverzacije sa EU sredstvima. Možemo eventualno dovoditi u pitanje efikasnost rada nadzornih tijela u postupku dodjele i praćenja korištenja EU sredstava, pa time i Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ako se tek naknadno putem, dakle, tužiteljstva, europskog tužiteljstva, takve malverzacije otkrivaju. Dakle, prevencija takvih stvari je na Agenciji za plaćanje u poljoprivredi i Ministarstvu poljoprivrede. A detektiranje neuspjeha nadzora koji nije vidio da su se dogodila kaznena djela, jest na EPO-u. A mada u ovom slučaju, koliko sam vidjela, ali ne mogu sad točno reći, je i Agencija za plaćanje u poljoprivredi detektirala na kraju, dakle, u već nekom trećem, četvrtom ciklusu, i nije isplatila određena sredstva 2023. koliko sam vidjela, i moguće da onda se i otvorila istraga. Ali želim reći, ako ste me to pitali, prevencija nije na EPO-u, prevencija je na našim tijelima. Sankcija je na EPO-u, to jest procesuiranje. Rekla bi da rade velik posao. Ako može još jedna tema, najavljuje se novi prosvjed umirovljenika, da. Zajedno ga najavljuju ovaj put političke stranke zapravo, i to mi se pridružio i SDP. Vidite li vi sebe u tome? Hoće li možda, ako dođe neka ponuda, zahtjev da se vi pridružite tome, hoćete li biti tome skloni i što mislite o tom prosvjedu? Mi smo i prošli puta podržali prosvjed umirovljenika, podržat ćemo ga opet zato što smatramo da je odnos prema načinu na koji se koji udio sredstava iz proračuna ide za mirovine, jel? Jer znamo da se i iz proračuna puni fond i isplaćuju mirovine, apsolutno nedovoljan. On je ispod evropskog prosjeka, ali nije samo problem što je on ispod evropskog prosjeka na budžetskoj razini, problem je u tome što su mirovine u Hrvatskoj doslovno nedovoljne za pokrivanje osnovnih troškova života i što ogroman dio naših umirovljenika živi ispod praga siromaštva. Ja ću samo ponoviti da više od, čini mi se, 60% staračkih samačkih domaćinstava koji imaju mirovinu živi u riziku od siromaštva. To je jedan od najviših stopa u cijeloj Evropskoj uniji. I ja sam nedavno, kada sam govorila o izvješću vlade, napomenula da je činjenica da je BDP rasao, da je činjenica da se smanjio udio vanjskog duga, da je činjenica da se državni proračun u inflaciji punio daleko više nego prije zbog PDV-a u velikoj mjeri i zbog rasta cijene, pa tako, jel, neko je dobitnik inflacije, neko je gubitnik, ali da je upravo uloga države redistribucija, a država to ne radi na adekvatan način i nije napravila redistribuciju povećanih inflacijskih prihoda prema onima kojima je to najviše trebalo, jer ih je inflacija najviše pogodila, a to su niskodohodovna kućanstva, posebice onima, oni koji žive od mirovina. Mi smatramo da se u 4 godine može doći do toga da imamo, da je prosječna mirovina u Hrvatskoj zarađena, dakle starosna mirovina, za 40 godina radnog staža da iznosi 67% prosječne plaće. To se može napraviti bez da se ugrozi stabilnost proračuna. Dakle, potrebna je samo politička volja. Međutim, mi umjesto političke volje imamo tu političku nevolju. I to je problem. Ali zato ćemo, podržat ćemo prosvjed svakako i podržat ćemo sve one zahtjeve umirovljenika na koje imaju apsolutno pravo.